Sean Honan je iz Londona došao u Križevce i toliko mu se svidjelo da je odlučio preseliti u Hrvatsku. On je prototip idealnog hrvatskog imigranta, poslovan čovjek koji je radio u londonskoj medijskoj industriji i koji je nakon višegodišnjeg hektičnog ritma odlučio svoje vrijeme utrošiti negdje drugdje, uz humanije životne pa i poslovne uvjete. Tvrtka Inicijativa, koju je Sean osnovao s partnerom, zapošljava 10 osoba, a otvorili su 2 škole engleskog jezika u Splitu i u Zagrebu. Za njih rade samo izvorni govornici iz SAD-a, Australije, Kanade i Ujedinjenog kraljevstva, a od ostatka tržišta izdvaja ih posebna metoda učenja. Kala metoda, koja naglasak stavlja na konverzaciju, omogućuje brže usvajanje znanja, pa je tako u Inicijativi moguće završiti 1 stupanj engleskog jezika u samo mjesec dana. You know, with other methods, you come, you sit down, and it's your job to focus on the teacher and what you're saying. And with our method, it's the teacher's job to make sure that you focus. So if you're not learning, the teacher's doing something wrong. If you're not progressing, the teacher's doing something wrong. Tečajeve Inicijative godišnje pohađa 200-tinjak polaznika. Riječ je o osobama iznad 35 godina, te uglavnom poslovnim ljudima. Raining outside now. Walking in the rain. No, I don't walk in the rain. I don't like walking. I don't like walking in the rain. Okay. When it rains, Kako kažu u Inicijativi, ljubazno osoblje i pozitivna radna atmosfera doprinose uspješnosti poduzeća, a to je i mjesto gdje se sklapaju nova poslovna poznanstva. Umbrella. right? Does Thursday? That Thursday, Thursday? Thursday. Always follow? Wednesday. Yes, Thursday, Thursday always follows. Wednesday. Okay, good. Go ahead. Yes, Christmas is always on the 25th of December. Bio mi je potreban engleski jezik zbog posla, pošto puno komuniciram sa stranim zemljama, izdavačima iz cijelog svijeta. Sad u potrazi za jednom, ajmo reći, dobrom školom engleskog jezika, da bude kvalitetna i brza, izabrao sam Inicijativu i to čisto slučajno našao sam na internetu i pri samom prvom susretu telefonskom mi se svidjela, bili su jako simpatični. Nakon prvog sata bio sam oduševljen sa nastupom profesora, cijelom ekipom i svakom bi ju preporučio. Na poslovanje tvrtke utjecala je recesija. Since the recession started, most companies kind of cut their education budget. So, for the last 3 or 4 years, we're kind of content the fact that we can employ people. The fact that there's 7 or 8 of us, and sometimes up to 10 of us, we're happy with that. As far as profits, we cover our costs, and that's kind of as much as we do. U ovako izazovnim poslovnim vremenima ipak je najvažnije opstati. Ako uz to razvijate i nove planove, profit može pričekati bolje dane.